L'Oreal Paris je prisutan preko 15 godina u svijetu filma i u tom razdoblju ostvarili su veliki broj suradnji sa svjetski poznatim glumcima. Za 19. Sarajevo Film Festival izabrali su bosansko-hercegovačku glumicu Zanu Marijanović, koja je, kako istaknuto, zbog svojeg mladalačkog i elegantnog izgleda te umjetničkog duha, oličenje vrijednosti L'Oreal brenda. Last year we were very happy, as I said. Na prošlogodišnjem festivalu naši vizažisti su 9 dana i 108 radnih sati kreirali 419 make-up lukova za više od 120 filmskih umjetnika i gostiju. Bio je to dovoljan razlog da se odlučimo biti ove godine dio ove sjajne priče i da sa L'Oreal Paris proizvodima pomognemo kako bi zvijezde Sarajevo Film Festivala zablistale u pravom sjaju. Naročito nam je drago što smo ostvarili suradnju sa Zanom Marijanović i na taj način napravili dodatnu vezu s filmskom industrijom u BiH. Glumica Zana Marijanović je predstavila idealni red carpet look koji je osmišljen isključivo za nju i Sarajevo Film Festival, te nadolazeće trendove L'Oreala. Drugi izgled nosi naziv Butterfly look, dok je treći karakterističan za jesen, pa i nazvan Fall look 2013. Meni se sviđaju sva tri luka i najljepša stvar je, vjerovatno je to razlog zašto L'Oreal Paris to uvijek i radi sa glumicama, odnosno najčešće sa glumicama, je da je svaki luk je potpuna transformacija karaktera i ona je divno na taj način da i svoj posao promovišem i da se igram sa svim lukovima, karakterima koji bi bili ovakvi ili onakvi. Pa ja vjerovatno, možda ovaj butterfly. On je nekako Audrey Hepburn, on je nekako klasičan, taj tuš, to jako je lijep. Retro, a još uvijek je modern. Kroz lukove smo htjeli dočarati nadolazeće trendove, trendove koje već postoje, promovirati svoje proizvode, ali također osmisliti onaj jedan glavni, noseći luk, a to je red carpet luk. Vjerojatno ste vidjeli lijepu Zanu jučer na red carpetu, njen make-up je bio inspiriran našim red carpet lukom, iako smo ipak za ruž, za koloriš ruž, odabrali jednu drugu nijansu. Kao što sam već rekla, žene u Bosni i Hercegovini će u toj velikoj paleti naših prekrasnih koloriš ruževa sigurno moći odabrati svoju omiljenu nijansu i pronaći je. Iz L'Oreala Paris kao službenog make-up sponzora Sarajevo Film Festivala nadaju se kako će tri njihova nova luka s najnovijom paletom kozmetičkih proizvoda biti inspiracija ženama ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u cijeloj regiji.